Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u zadnjoj bujici ovoga tjedna. U bujici u kojoj ćemo govoriti o tome gdje je nestala i je li uopće nestala korona. Govorit ćemo o zapravo jednom rezimeu svega onoga što se događalo u zadnjih dvije godine i o tome jesu li politički utopljenici zbog krize i agresije u Ukrajini sebi pronašli spas za sve ono loše što su činili čovječanstvu tijekom pandemije. Ako je pandemija. Moj gost je čovjek koji je u Hrvatskoj po mnogima obilježio onu drugu stranu kontra službenog narativa, kontra Capaka i njegovih stožeraša. Čovjek koji je zbog svojih uvjerenja spremno otišao čak i u zatvor iz kojeg je brzo pušten, ali mogao je on tu i duže završiti. S nama u studiju Bujice je gospodin Andrija Klarić iz inicijative Slobodni zajedno. On je diplomirani ekonomist, instruktor fitnessa i bodybuildinga, vlasnik teretana Quantum Premium Gym na zagrebačkoj Trešnjevci. Inače, već smo rekli, uhićen je tijekom lockdowna jer je otvorio teretanu i borio se za svoje pravo na rad. Dragovoljac je Domovinskog rata, časnik Hrvatske vojske. Inače, okupio je pozamašan broj ljudi na prosvjedu protiv takozvanih COVID potvrdi na zagrebačkom Jelačić placu. Gospodine Klariću, mogao bi ja vas još danima predstavljati, ali u svakom slučaju hvala vam lijepa što ste pristali doći u Bujicu, iako ste bili nedavno, ali vremena su takva da postoji malo hrabrih ljudi koji su spremni stati pred kameru. Hvala Velimire na pozivu. Pozdrav vašim gledateljima. Znate sami da nisam baš spremno došao, ali što kažete, o tome treba pričati, a malo ljudi je spremno. Inače, jedan od povoda je i najava naša današnja. Na društvenim mrežama smo, dragi gledatelji, to i najavili već. Prvog hrvatskog simpozija koji će se sutra na jednoj tajnoj lokaciji održati u Splitu. Oni koji trebaju znaju. To će se i putem društvenih mreža moći vidjeti, a bit će tamo i kamere Zean televizije, pa više o tome drugi tjedan. Uglavnom, skup sa 19 ili 20 vrhunskih znanstvenika, dosljednih boraca protiv službenog narativa tijekom zadnje dvije godine, pod eto naslovom zdravstveni, znanstveni, moralni, etički i obrazovni udar COVID mjera na hrvatski narod i djecu. Sudionike ćemo nešto kasnije prokomentirati, a drugi skup sutra u 18 sati biti će u Rijeci, gdje će se govoriti o COVID-19, djeci i mladima, gdje će govoriti akademik Krešimir Pavelić i odvjetnik Mate Knezović. Gospodine Andrija, vi ste sutra također u Splitu, koliko ja znam. Da, počašen sam da sudjelujem u tom skupu. Pozvan sam kao jedan od aktivista i koji sudjeluje u ovim aktivnostima već pune dvije godine. Tako da će biti vrlo zanimljivo. Na tom skupu se mogu postavljati pitanja koja su inače u javnosti zabranjena. Stoga poslušajte, imat ćete za čut ono što možda u mainstream medijima nikada nećete čuti. Nešto kasnije, dragi gledatelji, tijekom emisije predstavit ćemo ključne sudionike znanstvenog simpozija u Splitu, a neke od njih vidjet ćete i u našem uvodnom prilogu koji slijedi. S njima je razgovarao kolega Igor Petrović, a zajedno s Andrejom Jelenom Barišić pripremio je vrlo interesantan prilog. Dvije godine stožeraškog terora, gdje je nestala korona i jaše li Capak ponovo? Nakon pune dvije godine krize s velikoruskom agresijom na Ukrajinu, korona kao da je nestala. Nestala je ili nešto zamijenilo? Zamijenio je rat u Ukrajini. Znači, svrha korone kao rata u Ukrajini je podijeliti ljude. Znači, u koroni smo imali navijače za mjera i navijače protiv mjera. Sad imamo navijače za Ukrajinu i navijače za Rusiju. Korona je nestala iz medija. Zapravo što je pristup koroni takav da se na neki način su pumpale brojke sa brojem slučajeva, sa provođenjem PCR testova i onda se zapravo stvarala jedna psihoza da se radi o bolesti strašnih razmjera. U zadnje vrijeme je maknuta sa strane zato što su došli neki novi problemi. Ja se bojim da je ovaj ukrajinski rat postao jedna vrsta smokvinog lista za svu ovu sramotu koju smo gledali protekle dvije pandemijske godine. Eto gdje je nestala. Zapravo je ekipa iskoristila priliku i sad živi u sjeni tog rata. Vratit će se priča sigurno natrag.
Putin je po mišljenju mnogih zapravo učinio uslugu većini zapadnih nositelja globalističkog poretka, koji su prije napada na Ukrajinu praktički bili politički utopljenici zbog milijuna ogorčenih građana s pravom nezadovoljnih represijom koje smo svjedočili tijekom zadnje dvije godine, a kakva nije zabilježena nikada u svjetskoj povijesti. Mi smo sada zapravo ostali bez dvije godine života koji nas je teško oštetio u gospodarskom, psihološkom, socijalnom smislu, identitetskom smislu. Posljedice će biti dugoročne. Nadam se da su mnogi naučili lekciju, a opet se bojim da i nije tako. Dakle, da smo otkrili koji su to alati koji se mogu nametati ljudima. Od onih običnih zatvaranja, da vas podsjetim, mi smo imali prije dvije godine duge cijevi na granicama općina i županija. Duge cijevi. Imali smo, dakle, različite pokliče, cijepi se, misli na drugoga. Imali smo ideološke konstrukte, imali smo industriju straha. Sva što se nagomilalo tijekom ove pandemije, ali ono čega se ja bojim da to nije prestalo, odnosno da će ova priča o pandemiji dobiti jedan drugi oblik uskoro ili već, a to je priča o klimatskim poremećajima, priča o globalnom zagrijavanju. I kako smo jahali virusa ove dvije godine, tako ćemo jahati, ja bih kao kemičar rekao, ugljični dioksid. Korona ipak nije nestala, barem ne želja raznih stožeraša da nas i dalje maltretiraju. Mi još uvijek računamo da će COVID biti prisutan među nama još niz godina. U zadnja dva tjedna opet je započelo zastrašivanje raznim bolestima i virusima, no sada se odjednom ljudi straše gripom, ali i novim sojevima korone, famoznom kombinacijom koju su nazvali flurona. Jako je teško to sad prognozirati da li će biti neki šesti val ili neće. Ovo što nam se sad događa može biti artefakt, dakle to što nam je počela škola, što nam je došao BA2 varijanta koje sad imamo negdje oko 25% među slučajevima koje su uzorci na sekvenciranje slani negdje 8. do 10. ovog mjeseca. I dok mainstream mediji najavljuju takozvanu savršenu oluju, Hrvatska je s početkom ožujka dobila i Novavax, proteinsko cjepivo protiv korone. Poput dobrog lobista farmaceutske industrije Kruno Capak i prije nekoliko dana slavodobitno najavio dolazak još jednog novog Pfizerovog cjepiva protiv omikron varijante zločestog virusa. Šef Zavoda za javno zdravstvo kaže da će ga Hrvati koji se baš i ne žele cijepiti na raspolaganju imati prije ljeta. To ovisi ipak o Pfizeru i o onima koji će razviti to novo varijantno cjepivo. Nama za sada još uvijek, nažalost, stiže ovo klasično Pfizer cjepivo za koje nema interesa, tako da tražimo načina kako da doniramo ili preprodamo ove količine koje dolazimo dok ne dođe novo varijantno, a onda prema našim pretpostavkama i poduzet ćemo i čitav niz mjera edukacije oko toga da se ljudi što više cijepe sa novo varijantnim cjepivom. Iako su stožeraške mjere u Hrvatskoj donekle popustile, a takozvane COVID potvrde nestaju praktički preko noći, Capak upozorava da ćemo još godinama morati živjeti s koronom, znači pod već viđenim terorom, kojeg simboliziraju maske s kojima nas namjeravaju maltretirati u nedogled. U zatvorenim prostorima će još sasvim sigurno neko vrijeme maska ostati. Maskama maltretiraju čak i saborske zastupnike, no postoji i oni koji dosljedno pružaju otpor, i to u gnjezdu hrvatske zakonodavne vlasti. Po Saboru, kao što znate, nikada nisam po saborskim hodnicima nosio. Iznad nacionalnih zakonodavnih tijela, pa tako i Hrvatskog državnog sabora, pokušava se nametnuti Svjetska zdravstvena organizacija. Kontroverzni Etiopljanin Tedros Adhanom Ghebreyesus već najavljuje nove pandemije tijekom kojih bi države članice Svjetske zdravstvene organizacije morale pokorno slušati zapovjedi Ženeve, koje se više neće nazivati preporukama, već obavezama. Capakov Zavod za javno zdravstvo time će i u formalnom smislu biti potvrđen tek kao obična poštanska ispostava Svjetske zdravstvene organizacije. Da li završava pandemija, to ćemo vidjeti, jer postoje kriteriji kako se proglašava završetak pandemije i to teško da ćemo mi u Hrvatskoj tako skoro to proglasiti bez Svjetske zdravstvene i bez drugih agencija koje se time bave kao ECDC i tako dalje. Meni zaista nije jasno, žao mi je malo gospodina Capaka, evo i naš snimatelj kolega Završki kaže ugušit će se. To je vjerojatno mislio na ovu zadnju
izjavu pod maskom. I to kad ljudi pričaju ovako pod maskom, možeš im možda i umontirati ko Željko Pervan neke druge riječi, ali mi se time ne bavimo. Šalu na stranu. Gospodine Klariću, gdje je nestala korona? Ako mogu prvo komentirati ovaj prilog na način da ovih navodno par stotina tisuća doza koje smo naručili, kupili i platili, sad ćemo preprodavati. Ja se samo nadam da će zaraditi nešto na tome. Da neka stave bar neku maržu na tome. Kome će ih prodat? Mislim, treba, znači drugima ne treba ovo protiv omikrona, pa im se može uvaliti staro. Ili donirati ili baciti. Nema i druge od toga jer interesa za to nema. A što se tiče korona, ona nije nestala. Dakle, ona kako je došla, tako je još uvijek tu i ostaće. Kao što ste u prilogu spomenuli, Svjetska zdravstvena organizacija priprema zakon koji je već poslan svim zemljama, 193 članice, da ako imaju, napišu prigovor do 1.5. Ako ne prigovore, u 8 mjesecu će biti odobreno, gdje će zakoni i odluke Svjetske zdravstvene organizacije biti iznad ustava svake pojedine zemlje. Što znači da iduću pandemiju, odnosno nastavak ove, će upravljati Svjetska zdravstvena organizacija, mi nećemo imati pravo na riječ. S druge strane, ovo sad bih htio komentirati gospodina Capaka. Ja naime, znate sami, od prvog dana svaki put se odgrađujem oko preporuke cjepiva. Nikada nisam rekao nekome da se cijepi, niti da se ne cijepi. Ja o tome ne znam ništa. Pokazalo se da i oni koji preporučavaju stalno da se cijepimo, isto tako o tome ne znaju puno. Međutim, njihove titule i njihove funkcije govore o tome da ih trebamo slušati. On je tu spomenuo CDC. A ja ću spomenuti knjigu koja se zove The Real Anthony Fauci, koju je napisao Robert F. Kennedy Jr. i koji je za znanost recenziralo 10-15, a možda i više akademika i nobelovaca i uglednih profesora, imunologa i raznih stručnjaka iz, što hoćete, Stanforda, MIT-a, Harvarda, Oxforda, zatim drugi Jela, oni su recenzirali knjigu. A knjiga u najvećem dijelu govori upravo o korupciji, dubokoj korupciji u agencijama američkim, pogotovo CDC-u, FDA-u, NIAID-u i o gospodinu Fauciju koji je generalno šef cijeli i zlatni standard cijele svjetske ove pandemijske propagande. I rezultat toga jeste da u toj knjizi ima dovoljno materijala da se danas otvori suđenje, uključujući i one naše koji u tome sudjeluju, jer oni slijede preporuke CDC-a, i da ih se sve osudi na dugu robiju. Dokazi o dubokoj korupciji, o lažima, o tome što se događalo u protekle 2 godine, iako knjiga završava sa listopadom prošle godine, jer tada je u studenom izašla, ali dovoljno dokaza ima da se o tome govori vrlo ozbiljno. Ali možemo to spomenuti. Dakle, ovako. Prvo, unutar knjige postoji silan broj dokaza o sprječavanju prezentaciji stvarnih lijekova koji su već bili dostupni u travnju 2020. godine. Lijekovi koji su bili vrlo efikasni i koji su preporučivali tisuće doktora iz svijeta. Tu imamo 4 organizacije. Jedna se zove FLCCC, druga se zove American Frontline Doctors, treća PANDA, četvrta je COVID Medical Network. To su organizacije, konkretno iza ovoga FLCCC-a stoje 1692 doktora i znanstvenika koji preporučavaju protokole. Sam Peter McCullough, koji je član te organizacije, je sam izliječio, odnosno preko svojih mreža, 122.000 ljudi tim protokolima. Procjene su Stevena Hersha jeste da je pola miliona ljudi moglo biti spašeno da su upotrebljavali te protokole. Ima jedna zanimljiva priča, prezentacija u kome je doktorica Tess Lowry kao vanjski suradnik Svjetske zdravstvene organizacije, razgovarala sa gospodinom doktorom Andrew Hill, koji je zadužen u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji za odobravanje tih lijekova. I taj razgovor dugo traje. Nekoliko puta su i razmjenjivali, prezentirano sve u knjizi, a ima i video o tome, u kome on prvo preporuča i kaže da bi čak svom bratu koji je bio bolestan od korone preporučio te protokole liječenja sa ivermektinom.
Ona mu preporuča također, odnosno donosi 60 znanstvenih dokaza da ivermektin funkcionira. Također je poslala na Cohort Collaboration, to je organizacija u kome je 30.000 znanstvenika i doktora iz 53 velika instituta svjetska recenziraju radove i oni su potvrdili da tih 60 studija su ispravno napravljene i da su odobrene. Na osnovu tih studija on prvo preporuča, a nakon toga ne samo što ne preporuča, nego tuži one koje preporučaju te protokole. A nakon toga njegov medicinski, odnosno institut u kojem radi u Liverpoolu dobije 40 milijuna dolara od fondacije Bill and Melinda Gates. To je jedan od primjera korupcije na nivou Svjetske zdravstvene organizacije. Drugi od primjera je, na primjer, doktorica Stuckelberger, koja je radila za Svjetsku zdravstvenu organizaciju, koja je izašla van i prezentirala dokaze da je agencija, odnosno zaklada Bill and Melinda Gates, ima status države u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Dakle, ona je ne u sukobu interesa, jer istovremeno ulaže u farmaceutske kompanije i to se javno hvali, kako jako puno na tome zarađuje, a donose, odnosno odluke u Svjetskoj zdravstvenoj se donose uz njegovu sugestiju kao statusa članice. Dakle, korupcija nezamislivih razmjera. 58 različitih strategija su koristili kako bi spriječili širenje tih protokola za liječenje. Jedan je da su sve zalihe u Africi, zalihe su u Africi bile najveće zato što je to inače lijek protiv malarije, odnosno govori za hidroksiklorokinu. Sve zalihe hidroksiklorokina u Africi su kupili i spalili. Francuska je u 2020. godini još u siječnju taj lijek povukla sa slobodne prodaje na recept, a nakon toga zabranila. Nakon lažne studije u Lancetu. To je bilo u petom mjesecu. Da. Dakle, u petom mjesecu je bila lažna studija u Lancetu koja je poništena. Tada je u Americi zabranjeno, a ovi su već to napravili u siječnju. To je isto napravila Kanada. Inače, taj lijek je košta svega 1 dolar po dozi, odnosno po... Znači 6,5 kuna. 6,5 kuna, tako je. Međutim, on se zabranjuje. Sličnu stvar su radili sa ivermektinom. Dakle, oni su inače postoji za taj hidroksiklorokin 600 različitih studija koje pokazuju njegovu efikasnost. Ivermektin, lijek koji je bio do 96. godine pod licencom Merka. Oni su samo u 2016. godini prodali 900 milijuna doza u Africi. I nikada nisu imali niti jednu primjedbu na sigurnost tog lijeka. Da bi u 2020. godini napravili prvu prigovor, napisali, kada već nisu vlasni patenta, da je taj lijek ima nus pojave teške. 10 dana nakon toga Merck sklapa ugovor sa Novavaxom, ovog kojeg vi spominjete, u prilogu oko suradnje za proizvodnju cjepiva. Kad sad se to rezimiramo, kakve su brojke? Tko je zaradio, a tko je izgubio i koliko tijekom zadnje dvije godine? Eto, i kako je tu, recimo, pod pitanje uloga Imperial College-a? Dakle, ovako. Lockdown kao odluka od početka je bila potpuni promašaj. Neki su od početka rekli da je to promašaj. Moja malenkost je jedna od njih. Imam svjedoke u kojima sam rekao, ako ulazite u takav drastičnu odluku, morate imati izlaznu strategiju. Ako ulazimo zbog širenja virusa, što je izlazna strategija? Kada izlazimo? Izlazimo kad prestane virus se širiti. Je li to uopće moguće? Ne, nije. Dakle, promašaj je ulazak u lockdown. Imali smo ga dva puta u Hrvatskoj, a u nekim zemljama i čak i dan danas, kao što je Kina. I taj lockdown je imao puno veću štetu na čovječanstvo nego što je imala korona. Što se tiče zarade, u knjizi također The Real Anthony Fauci je prezentirano da je 3,9 bilijuna po hrvatski trillion, po engleskom, je zarada velikih kompanija na teret 3,7 trilijuna gubitka svih ostalih. Točno se vidi prezentacija koliko koja od ovih velikih kompanija, to je Big Pharma, Big Tech, koliko su zaradili i koliko su im vrijednost dionica porasle.
to je demonstracija što se tiče njihovih učinaka lockdowna. Što se tiče Imperial College-a, od tamo dolazi onaj prva prezentacija da će se širiti virus eksponencijalno, što je bilo potpuni promašaj, i da zbog toga trebamo svi ići unutra. I oni su ti isti od agencije, dakle od zaklade Bill & Melinda Gates, dobili 148 miliona dolara. Imperial College. Tako je. Oni su inače i financijeri Lanceta, pa i studije Sanje Musić-Milanović, koja je onda kao manekenka cijepljenja hodala po Banovini. Ali, a taj Lancet je dakle lansirao onu priču fake o kojoj je bilo cilj zapravo odcrniti hidroksiklorokin kao uspješan lijek. Da, dakle, ne bih čak krivio tu Lancet. Oni su dobili studiju koju su prezentirali kao ispravnu, poslije se pokazalo da bila potpuni fake. I to je svega 15-20 dana poslije povučena studija. Napisano je da je restricted i nakon toga, unatoč tome, lijek koji je bio zabranjen nije ponovo ponuđen tržištu, nego je ponuđen novi, puno skuplji, Remdesivir se zove, koji je odmah pokazao loše rezultate. Dapače, postoji jedan doktor Brian Ardis koji prezentira i koji je tužio i smatra da je 30% smrti u stvari posljedica upotrebe Remdesivira u protokolu. A i naši su dobili u 9. mjesecu 2020. upozorenje, jer je EMA odobrila je u 7. mjesecu, FDA je odobrio u 10. a u 9. naši kad su krenuli s tim protokolima, dobili su upozorenje da moguće da taj lijek proizvodi nuspojave kao su otkazivanje bubrega. Oni su rekli da će pratiti što se događa, međutim ja još u međuvremenu nisam vidio što su oni to u 2 godine pratili i koliko uistinu je taj lijek pomaga u liječenju COVID-a. Najveće žrtve, svi se slažemo, su uvijek djeca. I u ratu, i tijekom ovakvih medicinskih kriza. Što je s djecom? Kakva je vaša statistika? Vi to pratite na međunarodnoj razini. Što nam možete reći o djeci kao žrtvi, evo, žrtvama krize? Da. Tragedija je što smo branili djece da idu u školu. Tragedija je što dan danas djeca nose na hodnicima maske, ne moraju u razredima. I cijelo vrijeme nošenje maski je potpuna tragedija. Mi smo prezentirali, o tome ćemo poslije pričati, 47 studija koji kažu da maske ne pomažu, 32 koje kažu da štete. Na stranicama CDC-a postoje 52 studije koje kažu da maske ne pomažu i 30 koje kažu da štete. I unatoč tome i dalje se furaju. Te maske su u stvari samo navikavane ljudi na poslušnost. Nikakve koristi od nje nema. Ali tragedija jeste da su djeca, konkretno, u Sjedinjenim Državama je 50% poraslo samoubojstvo djece. U zadnje 2 godine? U zadnjih 18 mjeseci koje se prati taj dio. Dakle, do kraja prošle godine. 10.000 djece mjesečno je umiralo kao posljedica lockdowna, prekinutih lanaca opskrbe. 228.000 djece u Južnoj Aziji umrlo jer su izgubili zdravstvenu i socijalnu skrb. 47 miliona djece po svijetu je pogođeno što psihički, što fizički. Pola milijone djece u svijetu je izgubilo, odnosno pati od manjka nutrijenata. To je posljedica lockdowna. 93.000 predoziranja u Sjedinjenim Državama, što je 30% više nego 2019. godine. 31% više djece traže psihološku pomoć. Po mjerenju IQ-a djece, 22 poena po mjerenju je niži IQ djece u protekle 2 godine nego prije. Uglavnom, ono što primjećujem, baratate američkim brojkama. Vrlo vjerojatno su postoci svugdje u svijetu vrlo slični, ali interesantno je to kako ipak u Americi, kao koljevci demokracije, ali i globalizma, na kraju krajeva postoji jedan vid slobode da se ovakvi radovi, knjige i tako dalje sa zapravo statistikama koje su dostupne mogu objavljivati. Kod nas
ima radova, ima znanstvenika, što će se vidjeti na znanstvenom simpoziju, međutim, vlasti ipak ne daju statistike, što je razlog da kod nas nemamo konkretnih stvari. Pa Amerika, prvenstveno stvari Velika Britanija, ima najbolju statistiku u svijetu, to je poznato. Velika Britanija, Francuska i Sjedinjene Države, pa zbog toga to možemo pratiti. Međutim, u Sjedinjenim Državama također prisutno cenzura. Svi doktori koji su izašli van su mnogi izgubili posao. Na primjer, Simona Gold, koja predvodi American Frontline Doctors, je izgubila posao nakon što je iznijela podatke iz svoje bolnice u kojoj je radila. Ona je inače i liječnik i odvjetnik. I izgubila je posao i ona i svi u toj teksaškoj bolnici. Oni se sad dalje bore na sudu, ali u međuvremenu su ostali bez posla. Ne samo oni. Peter McCalla, Ryan Cole, Vladimir Zelenko, doktor. Mogu bih nabrajati sada listu uistinu jako dugo. To su sve doktori koji su digli glas i rekli ne, ova politika je pogrešna. Naime, mi znamo već i Barringtonovu deklaraciju koja je potpisana odmah u početku da je na toj deklaraciji stajalo da je pristup COVID-u pogrešan, promašen i da će biti veća šteta nego korist. I sada, evo, imali smo prilike vidjeti da je guverner Floride DeSantis organizirao okrugli stol u kome je pozvao sve te liječnike. I jedan od njih koji se protivio, im se ispričao i rekao da je bio potpuno u zabludi. Kao u danskoj mediji. Kao, na primjer, u danskoj mediji. Recimo, u Danskoj su čak sad napravili svoje fact-checkere koji se suprotstavljaju onim koji nas cenzuriraju i ti fact-checkeri kažu, na primjer, da nikada nije bila pretrpanost bolnica. Također kažu da djeca nikada nisu tako širili i bili u opasnosti od tog virusa i da nikad nisu bili škole, mjesta na kojima se širio virus. To su službene institucije koje to govore. Dobro, što je s Hrvatskom? I ovdje su zapravo degradirali određene ugledne znanstvenike. Sjetimo se samo slučaja Krešimira Pavelića, o drugima da ne govorim. Mnogi ljudi su dobivali otkaze, još uvijek nisu vraćeni na posao. O tome da bi nam se ispričao neki medij ili, ne daj Bože, Capak, Božinović, Beroš, to ne mogu niti zamisliti. Što kažete vi na to, gospodine Klariću? Da, nažalost, evo, i bit će među tim doktorima koji su na tom simpoziju, neki koji su izgubili posao upravo zato što su imali svoj stav i svoje mišljenje. Isto tako, puno je i medicinske sestara. Na sličan način poznajemo jednu od naših koja sad se upravo jučer bila na sudu, borila za svoje radno mjesto zato što je digla se i rekla ne, nije istina ono što vam prezentiraju, ja sam svjedok toga. Silan broj ljudi izgubio posao jer nije htio provoditi COVID politiku. Nije htio prisiljavati ljude da se cijepe. Nije htio ucjenjivati ljude s COVID potvrdama kako bi zadržali posao i oni su ga izgubili. Imamo puno i hrabrih ovih učitelja koji su skoro izgubili posao, neki stvarno i jesu, jer nisu htjeli provoditi tu nasilnu politiku prema djeci. Ja im se ovog časa zahvaljujem i pozdravljam ih i čestitam im na hrabrosti što su uspjeli izdržati ovaj teror, jer njima je jako teško. Smatram da oni koji su bili na teret države, odnosno na teret budžeta, da njima je puno teže zato što oni kad se dignu, oni isto i mogu izgubiti posao. Ovi ostali ipak se na neki način mogu snaći jer njihov posao, njihovi prihode ne ovise od države. To smo doživljavali u protekle dvije godine i smatram da pored ovih dokaza koje smo prezentirali, oni moraju konačno jednom odgovarati. Ja vjerujem da će tako i biti. Ispriku ne očekujete? Pa ako se oni danas ispričaju, opet će morati odgovarati. Dakle, oni su otišli toliko duboko u svojim lažima da danas da priznaju da su sve to lagali ili da su imali krive procjene, što bi im narod napravio? Što bi im učinili oni koji su imali nuspojava cjepiva, a prisiljavali su ih? I na našim okupljanjima su dolazili takvi ljudi sa svojim svjedočanstvima. Sa datumom 18.2. prijava nuspojava na našem Halmedu je 6.500. Od toga 24,9% ozbiljnih nuspojava. To su ljudi koji su bili često puta ucjenjivani da bi se cijepili, a sada imaju teške nuspojave. Znate koliko je od cjepiva se nuspojava u proteklim godinama prijavljivalo? Između 150 i 300. Sad je 6.500. I onda Luetić dobije nagradu od nekakvog centra
tamo Miko Tripalo, gdje su Josipović, Mesić, Radman i Pusićka i mnogi drugi, dobije Luetić nagradu i usput dobije i Dežulović. Znači, zaključak je sljedeći. Što nas više netko maltretira, Dežulović u ime Novosti i svojih nakaradnih stavova, Luetić u ime ovog narativa, to su zreli za nagrade. Pa to znamo da se kod nas najviše nagrađuje poslušnost. Oni koji su bili poslušni su dobivali ne samo nagrade, nego su i promovirani. Oni su izlazili sa službenim narativom i ako su bili na liniji, bilo je sve u redu. Kogod je digao glavu, ili je završio u zatvoru, ili je izgubio posao, ili nešto slično. To znači da je poslušnost glavni motiv. Međutim, u znanosti, a odmah svima kažem oni koji će vjerojatno prigovarati što neki trener zna o tome. Ali niste vi samo trener, vi ste završili ekonomiju. Ne znam, i... ali svejedno, nemam dovoljno znanja o tome. Prije dvije godine nisam znao ništa o tome. Ali ja bih volio da mi dođe volio. Capak pa da mi ovak priča. Ali ja bih volio. Da. Evo, o tome se radi. Spremi se na sučeljavanje. Apsolutno. Apsolutno. I svi ovi su, moji kolege koji će sutra biti na tom okruglom stolu su spremni sučeljavanje. Mi tražimo sučeljavanje. Mi smo bili pred Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo. Tamo su predali odgovore, odnosno komentare na njihov odgovor. Postavili smo prvo pitanje 1. veljače. Oni su nam 15. veljače odgovorili. Onda smo mi na njihov odgovor napravili naše komentare. Njihov odgovor je sadržavao 15, kako ne bi rekao možda 18, ukupno referenci na koji se oni pozivaju. Naši komentari na njihove odgovore je preko 2500 referenci koji dokazuju da su naše tvrdnje točne. A te naše tvrdnje su vrlo ozbiljne. I nakon toga nisu ništa rekli. A ja bih volio pročitati neke od naših tvrdnji jer su zabrinjavajuće. Za to smo sve, kao što sam rekao, ponudili 2500 dokumenata. U jednom dokumentu ZIP-u koji smo poveznicu stavili tamo, mi imamo, pratim taj dio, preko 400 ulazaka je bilo na taj dokument. Dakle, gledali su ono što piše unutra. I ja bih volio da su gledali i volio bih da nam odgovore ili da se sučelimo. Dajte da čujemo neke od njih. Na primjer, 50 puta je veća šansa djeci da umre od cjepiva nego od COVID-19. Naime, i sama Pfizerova studija je pokazala da stradaju 117 djece da bi jedno spasili. To je što se tiče, to je Pfizerova studija. Pfizerova studija koja je, moram to napomenuti, nedavno smo dobili dokument za koji su tražili da bude 75 godina sačuvan, koji je izašao 28. veljače 2021. iz Pfizera, u kome pokazuju da postoji 1291 nuspojava cjepiva. To je njihov dokument. 1291 nuspojava cjepiva. Dobro ste čuli. Nevjerojatno. Da li bi naši ljudi išli se cijepiti da su znali za taj podatak? Sumnjam. Zašto su ga skrivali? Pa jasno je zašto. Zatim, višak smrtnosti u svijetu je u kauzalnosti sa početkom masovnog cijepljenja. Postoji studija od 145 zemalja na kojim se povezuje početak masovnog cijepljenja i višak smrti. Ovog trenutka Amerikanci su pronašli da je u dobi od 25 do 44 godine 61.000 viška smrti. Ne znaju s čim da to povežu, ali moguće je da je sa cjepivom. 61.000 u toj dobi. Dakle, studija cijela ima, meta studija 145 zemalja. Zatim, efikasnost cjepiva je lažno pokazivana. To je nešto što je prezentirano u toj knjizi od gospodina Kennedyja. Dakle, oni su rekli da između 65-95%, a u stvari su pokazivali relative risk reduction, a trebali su pokazati absolute risk reduction. Absolute risk reduction je između 0,8% i 1,35%. Dakle, svega 1% slučajeva nuspojava se uistinu prijavi u VRS-u. Dakle, to je agencija koja prima nuspojave. Samo 1% slučaja. To znači da možemo računati ono što je tamo prijavljeno, a dramatično veliki broj je već tamo prijavljen. Prijavljeni broj je veći za ova cjepiva nego za sva druga cjepiva u proteklih 35 godina zajedno. Strašno. A 1% se prikazuje. Ima i razloga zašto samo 1%. Prema izvješću VRS-a, ovo cjepivo ubilo je više nego sva došla cjepiva u cijeloj povijesti. To što sam spomenuo. Zaštita pada već nakon 3 mjeseca na 50%, a u nekim skupinama nakon 6 mjeseci potpuno nestaje.
Finska, Danska, Švedska su obustavile cijepljenje mladih zbog prečestih pojava miokarditisa. Kod djece je 86% osjetilo nus pojave cijepljenja i rijedak poremećaj miokarditisa je nakon cijepljenja mladih postao slučaj. Jedan od 317 je prije bio, a sad je jedan u 25. Samo primjer, u Velikoj Britaniji podatak za dob između 15 i 19 godina povećanje miokarditisa je za 19 puta. A za one koji govore da pomaže cjepivo starijima od 65, za njih je povećanje miokarditisa 25 puta. Službeni podatak. Kod nas ne postoji sustavno praćenje dugoročnih posljedica cjepiva, što je po stranim statistikama najveći broj nuspojava. Ne postoje randomizirane studije na trudnicama i preporuke za cijepljenje su krenuli prije nego su počeli testirati trudnice na ovo eksperimentalno cjepivo. Počeli su testirati u 10. mjesecu, u 9. su već dali preporuke u Sjedinjenim Državama da se trudnice mogu cijepiti. A kad smo već kod trudnica, to moram spomenuti, nuspojave. Ima ih preko 250.000 koji su povezani, dakle, po cijelom svijetu, na temelju službenih podataka, da je prijavljeno preko 250.000 slučajeva raznih ginekoloških i komplikacija u trudnoći nakon cijepljenja COVID cijepivom. Službeno u Velikoj Britaniji do sad prijavljeno 673 spontana pobačaja zbog cjepiva, a u Americi 3692. Ovo su podaci od prije nekakvih 30 dana. Nisam updateirao podatke. To je vezano o to, a kod nas su slobodno preporučili, rekli su nema nikakvih problema. Kad smo ih pitali na osnovu čega, sve udruge, pazite, udruge koje su vezane za to su preporučile, a udruge nisu znanstvene institucije. Udruge su na proračunima i ako kažu bilo šta što nije u službi službene politike, neće dobiti sredstva. A pored toga, ti liječnici su, nažalost, u sukobu interesa i najveći dio ljudi, liječnika koji se kod nas i navodni stručnjaka pojavljuje su u stvari u sukobu interesa. I to treba ozbiljno... Kakav sukob interesa? Pa, na primjer, jedan od njih je dobio velika sredstva da pronađe lijek protiv COVID-a i stalno prezentira nama u javnosti, čak ga zovu dr. Doomsday, je prezentira da ćemo vrlo brzo pomriti da će se proširiti taj virus, jer ta panika je potrebna, jer će onda cijena lijeka koji će možda otkriti biti visoka. Jer u panici, u strahu od bolesti, cijena lijeku raste. Dakle, kao u ratu oružju. Na primjer. Dajte, gospodine Klariću, da vidimo što su o onome što se događalo zadnje dvije godine, ali i što nas moguće čeka, rekli neki od sudionika sutrašnjeg znanstvenog skupa u Splitu. Naš kolega Igor Petrović razgovarao je sa profesorom Vrčekom, doktoricom Gajski, profesorom Jurčevićem, magistricom Jurićev Sudac, doktorom Grgićinom i doktoricom Rodić. Pogledajte. Korona, gdje je počela? Znači, počela je sa izvještajima da u Kini ljudi padnu i mrtvi su. Nakon toga je bilo u Bergamu izvještaj da su bolnice pune mrtvi, da su mrtvi po hodnicima, da vojska odvozi u kamionima leševe. Znači, ako je krenula u medijima, onda je valjda i nestala u medijima. Prilično jasno da je korona kriza bila dobro upravljiva. Mi smo najave pandemije dobili već i prije nego što je ona počela. Isto tako su najavljivani takozvani valovi, pa je moguće da je i sadašnje povlačenje korone isto tako programirano i planirano. Oni koji su bili upravitelji i gurui pandemije, da ih s jedne strane hvata panika, s druge strane ne razumiju uopće u kom smjeru sve ovo ide. Bilo je puno neugodnih iznenađenja, ako baš hoćete. Iznenađenje je bio Omikron. Vrlo neugodno iznenađenje zbog kojeg su pa čak i vlasnici farmaceutskih kompanija čupali kosu. Prošle godine nismo dobijali u nalazima koje su nam osiguranici slali. Nije vam bilo ni spomena gripe. Sada smo ih dobili jedno par komada, dakle nije
PCR bio pozitivan na koronu nego na gripu. Ne znam što se to u dijagnostici dogodilo, ali je tako. Gripa sigurno nije nestala i ni prošle godine ni pretprošle i da gripa je svake godine u opticaju. Prema tome imali smo očito lažnu statistiku i vođenje, pripisivanje brojki COVID-u umjesto gripi. Ja ne kažem da nije bilo COVID, ali sigurno nije bilo u takvim brojkama. Medicina o tome dovoljno rekla, međutim radi se ovdje o dimenziji koja je sasvim drugačija, znači nova vrsta totalitarizma, a to je globalizam i tu možemo tražiti gdje se sklonila korona, ali ona nije nestala, nego je privremeno otišla na to skladište ili spremište gdje se rade analize kako nastaviti i dovršiti posao. Druga stvar je da se makne pažnja sa onoga što se događa kod cjepiva. To su posljedice nuspojave i smrti od cjepiva u cijelom svijetu pa i kod nas. Kad je reč ne o koronavirusu, nego o korona projektu, to je što je puno širi pojam, onda treba reći da se i tu vjerojatno ide na povlačenje jer se zaključilo da su da je taj projekt taj dio projekta u stvari izvršio svoju zadaću. Međutim, to ne znači da je on i dovršen. Nas vrlo izvjesno očekuju nove pandemije i novi uzročnici i nove bolesti kako bi se permanentno održavalo stanje krize, odnosno izvanrednog stanja, kojim se onda mogu opravdati mjere koje idu dalje prema pljački, uništenju i porobljavanju naroda. Na strahovima je zarada. Jednostavno, ljudi troše novce kako bi materijalnim stvarima prikrivali svoje strahove. Eto, to je ukratko gdje je nestale, šta je zamijenilo i šta će doći. Doći će, ne znam, CO2 agenda, doći će opet zagađenje, opet vjerojatno i migranti. Jer, pazite ovo, znači migranti su bili do korone i onda su u koroni nestali. Zašto su nestali? Pa dalje migranti ulaze u Hrvatskoj. Samo oni em su necijepljeni, em ne nose maske, em se ne testiraju. Znači oni bi uništili cijeli korona narativ. Ne padaju mrtvi po cesti, nalazimo ih mrtve, a nisu u skladu sa novim narativom. Tako da sad imate u Ukrajini. Ukrajinci su oko 30% im je procijepljenost. Sad imate milijone njih koji idu, znači zajedno su. Em su na hladno je bilo, em su podhlađeni, vjerojatno nemaju ni baš pristup hrani, nemaju pristup ni sanitarijama, znači idealne uvjeti za nekakvu bolest. I još nisu cijepljeni, znači to bi uništilo ovaj narativ, pa narativ korone mora prestati i na novi narativ koji dijeli ljude. Priča nije gotova. Da su pale maske, a ne samo maske, nego pale su i gaće. Gledajte, kad gledate brojke pandemijske, epidemijske, kad gledate znanstvene studije koje se gomilaju, imate jednu kakofoniju rezultata koji su sramota za cijelu ovu priču oko pandemije i koji zapravo dokazuju debakl. To ovo je bio, možemo reći, zadnji test i sigurno se priprema novi udar da bi se zadao konačni udarac. Raspravljat ćemo i ovim tezama, ali prije svega mislim da je vrlo važno i ovo je najbolja reklama za ovaj simpozij. Ja ću eto iz razloga korektnosti spomenuti javnu tribinu u Rijeci, COVID-19, djeca i mladi. U subotu, dakle to je sutra, 26. ožujka u 18 sati, govorit će akademik Krešimir Pavelić i odvjetnik Mate Knezović. Na trgu Riječke rezolucije na broju 4. Možete eto doći sutra. U Splitu, zašto, gospodine Klariću, prvo pitanje, onda ćemo predstaviti goste, zašto toliko tajnovitosti oko mjesta održavanja? Pa mi smo, naime, za taj skup, odnosno organizator tog skupa, to su naši aktivisti iz Splita, pozvali suprotnu stranu. Mi smo htjeli u tom okruglom stolu imati i doktore koje misle drugačije. Jedan od njih koji je pozvan bio je i predsjednik civilne zaštite gore u Splitu, kojemu se nije svidio na skup. I mi smo bili prisiljeni to premjestiti, odnosno organizator je bio prisiljen to premjestiti. A kako nam ne bi pokvarili skup, za sad smo držali to mjesto tajno i ljudi su se javili direktno na mailove da bi rezervirali svoje mjesto jer interes je bio veliki. A kamo vam se ljudi mogu javiti? Evo, sad ste u Bujici, ne smijemo reći javno, da, iz razloga opreza. Kako ljudi mogu saznati? Dakle, imamo objave, ima na mom profilu, na profilu Facebook profilu, ima na Facebook profilu Slobodni zajedno, zatim na Telegram grupama također Slobodni ljudi i Slobodni zajedno. I tamo su e-mailovi. Na tim e-mailovima samo trebaju napisati da žele doći,
da im se potvrdi mjesto, ostaviti svoj broj telefona, mi im se javimo povratno i osiguramo im mjesto i kažemo gdje je to. Vidjeli smo u prilogu 6 govornika tko još nastupa. Ajmo redom. Don Jozo Mužić, profesor, doktor znanosti, jedan po mom skromnom zagorskom mišljenju od najvećih hrvatskih intelektualaca živućih. Da. Da, i on je i knjigu napisao o cijepljenju koja je izazvala veliki interes. On dolazi. Vi možete po par riječi o svakome. Evo ja ću dakle, spomenuti. Don Jozo Mužić, doktor Antun Marović, on je također doktor, neurolog. Da, naime, tu su vam svi ljudi koji su na ovaj ili na onaj način digli glas i usprotivili se službenom narativu i zbog toga stradali. Tako da svakog od njih obilježavaju upravo ove zajedničke stvari i to su hrabri ljudi koji imaju što za reći i ne boje se da kažu istinu. Spomenut ću još dvoje, bili su zajedno ovdje u emisiji. Doktorica Marija Divić, ginekologinja iz Splita, i jedan beskompromisni doktor, hrabar čovjek, dragovratni liječnik, doktor Damir Biloglav iz Zadra. Tako je. Zatim tu je Zoran Grgantov. Uh-huh. On je također već odavno kao profesor. Da, odavno nije htio provoditi politiku COVID-a i bunio se protiv toga. Zatim tu su odvjetnici Ivana Kolić iz Dubrovnika i Hrvoje Jukić iz Zagreba. Vidjeli smo i profesoricu Denizu Marasović, da. Profesora Josipa Jurčevića, Valerija Vrkića, Lidiju Gajski, njih smo sve vidjeli u prilogu. Stipe Kutleša. Tako je. Stipe Kutleša koji je od početka na sve moguće naziv prvo preko portala, a poslije u svim nastupima i na našim skupovima govorio upravo o ovoj korona politici, odnosno korona diktaturi. Magistricu medicinske biokemije Josipu Jurićev sudac, također smo imali priliku vidjeti Igor i razgovarao s njom. Slobodan Varezić, doktor. Naravno i Srećko Sladoljev, tako bez je. Njega ništa. Vaša malenkost, doktorica Josipa Rodić, spomenuli se dakle Kolić, Jukić, Ljubica Vugić, profesorica, predsjednica sindikata Prosvjetitelj. To su sudionici. Da. Tako je. Sindikat Prosvjetitelj je prošli utorak, dakle prije 2 dana predao 14.000 potpisa u kome imaju direktne zahtjeve u ime naše djece, to je inicijativa Naša Hrvatska za našu djecu. Podali su zahtjev Ministarstvu znanosti u kome traže ukidanje svih mjera i još ima nekoliko zahtjeva. A htio bih još da spomenut, jer mislim da je gospođa učinila velike stvari u borbi protiv korone. Gospođa Arna Šebalj ima promociju knjige u utorak 30. u 18 sati. Knjiga se zove Urota protiv čovjeka i odvijaće se. Također ima problema u organizaciji jedne, pa su joj odbili tamo, odnosno nije htjela da svi nose maske, a tražili su. I to će organizirati u crkvi svetog blaženog Antuna Kožarića, Ivanić Gradska 71 u 18 sati. Pa... Utorak. To ćemo mi još najaviti u ponedjeljak, gospodine Klariću, kako ne, uvijek gospođu Arnu rado najavljujemo. Sada ćemo vidjeti jednog čovjeka koji evo, nema prilike biti u Hrvatskoj, ali hrvatski obraz spašava, vjerovali ili ne, u Briselu. Usred, dakle, Europskog parlamenta, kada se tamo došao šepuriti onaj šta je pobjegao pred svojim narodom svojedobno, a zove se Justin Trudeau, dakle, riječ je o kanadskom premijeru, naš eurozastupnik Mislav Kolakušić sasuo mu je u facu ni manje ni više teške riječi. Njegovu vlast nazvao je, citiram, diktaturom najgore vrste. Pogledajte. And now the last colleague to take the floor is Mislav Kolakušić. Poštovane kolege, dragi građani, premijeru Trudeau. Sloboda, pravo izbora, pravo na život i zdravlje, pravo na rad za mnoge od nas, to su temeljna ljudska prava za koje su milioni građana Europe i svijeta položili svoje živote. Za obranu naših prava i prava naše djece, koje smo stjecali stoljećima, mnogi od nas, uključujući i mene, spremni smo
riskirati vlastitu slobodu i položiti vlastite živote. Nažalost, danas su među nama i oni koji gaze te temeljne vrijednosti. Kanada, nekada simbol modernog svijeta, je pod vodstvom vaše kvaziliberalne čizme proteklih mjeseci postala simbol kršenja temeljnih ljudskih prava i građanskih sloboda. Gledali smo kako konjima gaze žene, kako samohranim roditeljima blokirate bankovne račune, da ne mogu platiti djeci školovanje, da ne mogu platiti lijekove, da ne mogu platiti račune za struju i vodu, da ne mogu platiti rate kredita za svoje domove. Za vas su to možda liberalne metode. Međutim, za mnoge građane svijeta to je diktatura najgore vrste. Budite uvjereni da građani svijeta, udruženi, mogu zaustaviti svaki režim koji želi uništiti slobodu građana, bilo bombama, bilo štetnim farmaceutskim proizvodima. Hvala. That closes the debate. Thank you, dear colleagues. Thank you once again, Prime Minister, for being with us. We look forward to having you here quite soon again. Thank you. This debate is closed. We move to the next item. Došao Trudeau tamo, htio se malo praviti važan, onda ga je na vole sačekao Kolakušić. Mi to puštamo, dragi gledatelji, ne znam jesu druge televizije pustile, zaista ne bih o drugima. Mi puštamo. Ali dajte sad da malo napravimo jedan rezime, gospodine Klariću. Agresija koja se dogodila na Ukrajinu, a bili ste i dragovoljac u Hrvatskoj domovinskog rata, svjedočili ste izravno, za razliku od mnogih drugih koji danas vode politiku, mučnim scenama rata i agresije. Je li zapravo možda Putin ovim svojim napadom na Ukrajinu napravio uslugu utopljenicima? Jer da se nije dogodio napad na Ukrajinu, danas bi mi malo više razgovarali i mnogi drugi o Trudeau, Plenkoviću, Macronu i svima ostalima kao o potpunim političkim utopljenicima kojima je pao rejting, koji su bili na dnu, na političkom dnu, koji su bili, evo vi tvrdite, i pred nekakvom oblicima drugih odgovornosti, možda kaznenih, tužbi i svega ostaloga. I sad odjedanput dogodilo se što se dogodilo i onda još eto, meni kažu da sam odjedanput postao globalist. Vjerujem da će ova emisija mnoge razuvjeriti ponovo u tome, ali taj ukrajinski sukob mi se čini samo kao želja da i Kina i Rusija dobiju svoj dio globalističkog kolača nasuprot onog kakvom svjedočimo i tijekom zadnje dvije godine korona krize. Prvo moram reći da je tragičan ovaj sukob i da suosjećam sa ukrajinskim narodom, ali i ruskim narodom koji će najviše stradati. Međutim, i ostatak svijeta među kojima smo mi će skupo platiti tu cijenu. Danas to plaćamo na razne načine, a najviše prvo inflacijom i ekonomskom krizom, a da ne kažem strahom koji nam svakodnevno ulijevaju zbog tog sukoba. Ono što me neodoljivo u ovom sukobu podsjeća me na početak pandemije. Na početku pandemije svi su jednoglasno bili u strahu protiv nepoznatog, nevidljivog neprijatelja. Svi mediji su govorili o tome da nas čeka tragedija, ulijevali su strah. Kogod je onog trenutka postavio neko pitanje, možda i logično, bio je proglašen anti-nečim, najčešće anti-vakserom ili teoretičarom zavjere, kao što danas se svi pripisuju da su putinofili. Danas imamo opasnost koja se zove Rusija, a prije smo imali opasnost koja se zove virus. Danas imamo rješenje koje se zove Ukrajina, a tada smo imali rješenje koje se zove cjepivo. Danas imamo sve stručnjake koji govore da treba podržati Ukrajinu, naoružati je, pomoći joj maksimalno, što se slažem, pogotovo kad je u pitanju narod, prvenstveno narod, ne politika.
Tada smo imali sve stručnjake koji su smatrali da moramo poslušati, ići lockdown, imati mjere i na kraju se cijepiti. Sve me neodoljivo potiče na to da je to ista paradigma, isti model. Savršeno je naravno to što je Putin napravio, išlo u prilog onima koji su protekle dvije godine, što kažete, bi ne samo izgubili rejting, nego su bili pred ozbiljnim optužbama, još uvijek su. A kada mi Trudeau, koji svoje građane u mirnim prosvjedima gazi konjima i prisilno ih razlaštava njihovih računa, i to političkom odluku bez suda, onda on govori da trebamo podržati nešto, ja odmah u to sumnjam. Također, on zapravo čini medvjeđu uslugu ukrajinskom narodu. Jer na kraju krajeva, ja sam razgovarao ovdje i sa njihovim braniteljima, dragovoljcima, nisu oni baš oduševljeni s tim zapadom. Imaju mnoge prigovore da su huškali njihove vlasti na neke stvari i onda ih kao i u Gruziji ostavili na cjedilu. Pa ja bi o ovoj temi možda čak i razgovarao nakon nekog vremena, ako ću uopće biti upućen da govorim u tome. Međutim, postoji puno dublja pozadina ovog sukoba nego što se nama prezentira, što se čini, i vremeno ćemo tek doznati. Kao što je postojala dublja pozadina i COVID terora, u kome smo danas, dvije godine poslije, tek na mnoge činjenice doznali, a znali su se te činjenice prije više od godinu dana i puno života se moglo spasiti sa tom istinom. Znate što mi je smiješno tu još? I tragikomično, ne samo smiješno. Mislim da sam vidio njemačkog kancelara, onog ljevičara, kako govori Scholz. 100.000 ljudi će ostati bez posla u nekom kontekstu napada na Ukrajinu, je to govorio. Kao da ga nije briga što će 100.000 ljudi ostati bez života. Možda. I što su milijuni ostali bez domova. Pa šta ako će 100.000 nekih likova u Njemačkoj ostati bez posla? Pa nek ostanu bez posla. Da, točno. Tragedija rata je najveća tragedija. Vrijedi li više posao ili život nekog djeteta? I baš kad ste spomenuli Kola Kušice, on je u parlamentu također rekao da je licemjerno od Evropskog parlamenta da na takav način podržava svesrdno Ukrajinu, a istovremeno kupuje 10 milijardi eura plina od Rusije kojim se financira taj rat. I zatražio da prekinu taj rat odmah. Dakle, to malo podsjeća na onaj hrvatski šverc nafte sa Fikretom Abdićem i tako dalje. Dobro, ajde, neću sad to malo dalje. Otvaramo nove teme. Za kraj, komentar na Capaka, gospodine Klariću. Vi ste bili predvodnik najvećeg prosvjeda na zagrebačkom Jelačić placu. Te COVID potvrde su otišle djelomično u tišini, ali još su uvijek tu i svi kažu da je ovo samo zatišje pred neku novu buru, da se fokus sad okrenuo nekom drugom smjeru, ali da dolaze pripreme, zapravo da traju pripreme za nešto puno gore. Sad ja neću govoriti o savršenim olujama, o fluronama i tako dalje, ali mislim da stvar nije gotova. Što vi mislite? Pa, ako je stvar gotova, onda postavljam pitanje zašto je Svjetska zdravstvena organizacija sklopila ugovor sa Deutsche Telekomom da se standardiziraju QR kodovi za COVID potvrde. Čemu to? Zašto trenutno se uvedela takozvana health card u 21 saveznu državu u Sjedinjenim državama? To je također nešto što je nastavak COVID potvrda. Zašto je ovog časa u Kanadi ili u Australiji uvedena digitalna ID koja je nastavak COVID potvrda? Čemu to služi ako je gotovo? Zašto je Njemačka kupila cjepiva do 29. godine? Zašto Austrija vraća mjere i prijeti obaveznim cijepljenjem 1.9. Zašto ovog trenutka u Njemačkoj je predlog zakona gotov i već je u Bundestagu da se uvede obavezno cijepljenje u Njemačkoj? Zašto ministar zdravstva Njemačke kaže pandemija će biti gotova tek kada se svi cijepe sa 3 doze? Ako je gotovo, što se to događa? Ja bih rekao da je sve ovo zatišje, da se skrenula pozornost na rat, da će rat biti u fokusu neko vrijeme, da se pokuša sakriti što su napravili i da u tišini pripreme novo maltretiranje koje slijedi vrlo brzo u nekim zemljama se i nastavlja ovog trenutka. Gospodine Klariću, hvala vam lijepa. Opet nismo imali dovoljno vremena, ali hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala na pozivu i hvala na prilici da građanima pokažem
ono što oni ne mogu, nažalost, vidjeti u mainstream medijima, koji su po meni jedni od najvećih razloga zašto je ovo napravljeno na ovakav način. Hvala lijepa još jedanput. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, tako ćemo i završiti. Čuli ste najave za Rijeku i Split za sutra 18 sati. Ja ću eto na kraju citirati gospodina Velimira Ponoša, zapravo postaviti jedno pitanje kako je on postavio, negdje sam pročitao. U čemu je razlika? Pfizer ili Sputnik? Doviđenja.